Dragi učenici, lijep pozdrav! Dobrodošli u video lekcije iz matematike za 7. razred osnovne škole. Tema današnje video lekcije je računanje s novcem. Moje ime je Višnja i s Mladenom ću vas voditi kroz ovu video lekciju. Lijepi pozdrav! Moje ime je Mladen i zajedno s Višnjom ću vas voditi kroz ovu video lekciju, nakon koje ćete moći računati prihode od rada, te razlikovati bruto iznose i neto iznose. Moći ćete računati iznose poreza prema zadanoj poreznoj stopi, razlikovati prioritete pri financijskom planiranju i preračunavati novčane iznose iz jedne valute u drugu koristeći se tečajnom listom. Uz ovu video lekciju potrebni su vam vaša bilježnica, odnosno papir i olovka, džepno računalo, zatim računalo koje ima vezu na internet i svakako preporučujemo da kod primjera zaustavljate video lekciju i da zadatke pokušavate rješavati sami. Da bismo mogli računati s novcem, novac je najprije potrebno zaraditi. U modernom društvu novac se zarađuje na način da svoje vrijeme, rad, znanje, usluge ili proizvode mijenjamo za novac. U ovoj video lekciji vidjet ćete cjelokupni proces od trenutka zarade novca, obračuna poreza na novac, isplate novca na račun, pa sve do njegove potrošnje. Svi radnici za svoj rad primaju plaću. Plaća je u bruto iznosu i nazivamo je bruto plaća. Kao primjer će nam poslužiti plaća Ivana Horvata koji je diplomirani inženjer. I u prethodnom mjesecu je primio plaću u bruto iznosu od 10.218 kuna i 46 lipa. Bruto plaća je plaća prije oduzimanja svih odbitaka. Od svake plaće se odbijaju mirovinsko osiguranje i porez na dohodak. Nakon oduzimanja odbitaka Ivan je dobio plaću u iznosu 7.299 kuna i 7 lipa, što nazivamo neto plaćom. Neto plaća je iznos koji se isplaćuje na Ivanov tekući račun. U Republici Hrvatskoj mirovinsko osiguranje uplaćuje se u dva mirovinska stupa. U prvi stup uplaćuje se 15% bruto iznosa plaće, a u drugi stup 5% bruto iznosa plaće. U prvom zadatku trebate izračunati koliko Ivan treba platiti za mirovinsko osiguranje ako mu je bruto iznos plaće 10.218 kuna i 46 lipa. Na kratko zaustavite video i pokušajte zadatak riješiti sami. Kako se u prvi mirovinski stup uplaćuje 15% bruto iznosa plaće, izračunat ćemo 15% od 10.218 kuna i 46 lipa. Postotak ćemo zapisati u obliku decimalnog broja, 15% je 0,15, te ćemo 0,15 pomnožiti sa 10.218 kuna i 46 lipa. Iznos koji Ivan uplaćuje u prvi mirovinski stup je 1.532 kune i 77 lipa. U drugi mirovinski stup uplaćuje se 5% bruto iznosa plaće. 5% ćemo zapisati u obliku decimalnog broja 0,500, te pomnožiti sa 10.218 kuna i 46 lipa. Iznos koji Ivan uplaćuje u drugi mirovinski stup je 510 kuna i 92 lipe. Ukoliko zbrojimo oba iznosa, dobit ćemo ukupan doprinos za mirovinsko osiguranje
koje Ivan uplaćuje i on iznosi 2043 kune i 69 lipa. Taj iznos oduzimamo od bruto iznosa plaće, dakle od 10.218 kuna i 46 lipa oduzet ćemo 2043 kune i 69 lipa, te ćemo dobiti iznos od 8.174 kune i 77 lipa. To je iznos koji nazivamo bruto 2 iznos plaće i na njega će se obračunavati porez i prirez na dohodak. U Republici Hrvatskoj se porez i prirez na dohodak obračunavaju na način da od bruto 2 iznosa koji smo dobili nakon uplate mirovinskog osiguranja oduzmemo 4000 kuna koje nazivamo osnovni osobni odbitak i on je neoporeziv. Na ostatak plaće računa se porez po stopi od 20%. Taj iznos poreza uplaćuje se u državni proračun. Na iznos poreza obračunava se i prirez, ali po stopi koju određuje grad ili općina u kojoj neka osoba, odnosno zaposlenik, živi i taj iznos uplaćuje se na račun grada ili općine. Nakon što je Ivan uplatio mirovinsko osiguranje u iznosu kojeg smo vidjeli u prvom zadatku, ostao mu je bruto 2 iznos od 8.174 kune i 77 lipa. Naš zadatak je izračunati poreznu osnovicu na način da oduzmemo osnovni osobni odbitak, a zatim izračunamo porez po stopi od 20%. Na taj iznos poreza trebamo izračunati i prirez po stopi od 5%. Zaustavite video i pokušajte sami izračunati iznose poreza i prireza. Porezna osnovica dobije se tako da od bruto 2 iznosa, odnosno od 8.174 kune i 77 lipa, oduzmemo osnovni osobni odbitak od 4.000 kuna koji se ne oporezuje. Dobijemo da je porezna osnovica 4.174 kune i 77 lipa. To je iznos na koji ćemo obračunati porez po stopi od 20%. 20% prikažemo u obliku decimalnog broja. 0,20 stotinki, što množimo s poreznom osnovicom. Nakon množenja dobijemo da je iznos poreza 834 kune i 95 lipa. To je iznos koji se uplaćuje u državni proračun. Na taj iznos obračunat ćemo i prirez po stopi od 5%, a ako 5% prikažemo u obliku decimalnog broja, dobijemo 0,5 stotinki, što množimo s 834 kune i 95 lipa. Iznos prireza je 41 kunu i 75 lipa i uplaćuje se na račun grada ili općine u kojoj zaposlenik živi. Ako zbrojimo ta dva iznosa, odnosno porez i prirez, dobijemo da je ukupni porez i prirez 875 kuna i 70 lipa. To je iznos koji se oduzima od bruto 2 plaće i nakon oduzimanja dobijemo 7.299 kuna i 7 lipa. Taj iznos nazivamo neto plaća i on će biti isplaćen na Ivanov tekući račun. U trećem zadatku pogledajte kakvo je stanje na Ivanovom tekućem računu. Ivan je prije isplate plaće na tekućem računu bio u minusu. Stanje na računu bilo je minus 1347 kuna i 56 lipa. Isplaćena mu je plaća u iznosu 7299 kuna i 7 lipa. Kakvo je stanje na tekućem računu nakon isplate plaće?
Na kratko zaustavite video i pokušajte zadatak riješiti sami. Pogledajmo bankovni izvod Ivanovog tekućeg računa. Vidimo na bankovnom izvodu da je stanje na datum 4.4. bilo minus 1347 kuna i 56 lipa. 9.4. je Ivanu uplaćena plaća. Iznos uplate je 7.299 kuna i 7 lipa. Pa je stanje nakon uplate 5.951 kunu i 51 lipu. Vidjeli smo da je nakon uplate plaće stanje na Ivanovom računu 5.951 kunu i 51 lipu. U četvrtom zadatku trebamo odrediti koje od sljedećih financijskih obaveza prikazanih u plavim pravokutnicima Ivan mora podmiriti na vrijeme, odnosno koje financijske obveze imaju prioritet. Trebamo izračunati i stanje računa nakon što Ivan podmiri te financijske obveze. Zaustavite video i pokušajte zadatak riješiti sam. Među 7 navedenih financijskih obaveza, prioritet svakako imaju plaćanje stanarine, plaćanje računa za struju, za vodu i za mobitel. Te financijske obveze Ivan treba podmiriti na vrijeme kako bi izbjegao opomene, odnosno ovrhe. Zbrojimo li iznose tih obveza, dobijemo da je ukupni trošak 2.463 kune i 57 lipa. Ako oduzmemo taj iznos sa Ivanovog tekućeg računa, dobijemo da je novo stanje na tekućem računu 3.487 kuna i 94 lipe. Kako bi lakše pratio stanje na svom tekućem računu, Ivan je s bankom ugovorio mobilno bankarstvo. Na taj način u svakom trenutku ima pregled uplata i isplata na svoj tekući račun. Pored toga, Ivan može i od banke zatražiti izvod tekućeg računa. Pred nama je primjer jednog izvoda koji počinje s datumom 9. travnja i završava s datumom 17. travnja. Vidimo da je 9. travnja Ivanu uplaćena plaća. Isto tako možemo vidjeti i da je Ivan 15. travnja platio stanarinu. 17. travnja podmirio je račune za mobitel, struju i vodu. Prilikom svakog plaćanja stanje na Ivanovom računu se smanjivalo. Stoga je Ivan odlučio nešto novaca ostaviti i sa strane. Odlučio je da će kupiti 50 eura. Pa pogledajmo na koji način će to napraviti. Odnos kune prema drugim valutama definira se tečajnom listom. Tečajnu listu možete pronaći u svim bankama i mjenjačnicama. Pred vama je primjer tečajne liste Hrvatske narodne banke. Podacima iz tečajne liste koristit ćete se pri rješavanju sljedeća dva zadatka. U petom zadatku mijenjat ćemo kune u eure. Tečajnu listu promatramo u odnosu na valutu zemlje u kojoj se nalazimo. Pa mijenjajući kune u eure, prodajemo kune, zbog čega koristimo prodajni tečaj. Ivan želi u mjenjačnici kupiti 50 eura. Koliko kuna treba podići s bankomata za kupnju eura? Na kratko zaustavite video i pokušajte zadatak riješiti sami. Rekli smo da trebamo pogledati prodajni tečaj. Prodajni tečaj nam kaže da za 1 euro treba izdvojiti
7.562.107 milijuntinki kune. Ivan želi kupiti 50 eura, stoga će 50 pomnožiti sa 7.562.107 milijuntinki. Kako nama trebaju iznos u kunama, euri i euri se krate. Ivanu treba za 50 eura 378.10.535 kune. Iznos ćemo zaokružiti na dvije decimale, jer je najmanji dio hrvatske kune kao novčane jedinice lipa, koja je stoti dio kune i ne može imati više od dvije decimale. Pri zaokruživanju na dvije decimale gledamo treću. Kako je treća decimala 5, utječe na decimalu ispred sebe, koja postaje 1. Dakle, Ivanu za kupnju 50 eura treba 378 kuna i 11 lipa. Za kupnju 50 eura Ivan je na bankomatu podigao 400 kuna. I sada je stanje Ivanovog računa 3087 kuna i 94 lipe. U šestom zadatku mijenjamo eure u kune. Kako tečajnu listu promatramo u odnosu na valutu zemlje u kojoj se nalazimo, pri mijenjanju eura u kune kupujemo kune. Stoga koristimo kupovni tečaj. Želimo kupiti 1000 kuna. Koliko eura trebamo ponijeti u mjenjačnicu? Na kratko zaustavite video i zadatak pokušajte riješiti sami. Iz tečajne liste vidimo da je 1 euro 7.516.871 milijuntinka kune. Iznos eura potreban za kupnju 1000 kuna dobit ćemo dijeljenjem 1000 sa 7.516.871 milijuntinkom, pri čemu nam se mjerna jedinica kuna krati i ostaje iznos u eurima. Za kupnju 1000 kuna treba izdvojiti 133.340.776 milijuntinki eura. Iznos u eurima zaokružit ćemo na dvije decimale, jer je najmanji dio eura eurocent. Eurocent je stoti dio eura. Pri zaokruživanju na dvije decimale gledamo treću. Treća decimala je 4 i ne utječe na decimalu ispred sebe. Vidimo da u mjenjačnicu treba ponijeti približno 133 eura i 3 centa kako bi njihovim mijenjanjem u kune dobili 1000 kuna. Nakon što je Ivan podmirio sve svoje financijske obveze, plaćanje stanarine, plaćanje računa i nakon što je kupio 50 eura za ušteđevinu, Ivan je odlučio otići u kupovinu. Na odjelu higijenskih potrepština naišao je na gelove za tuširanje, kraj kojih je stajao natpis 2 plus 1 gratis. Zadatak za vas je razmisliti koje su prednosti, a koji nedostaci ovakvih akcija. Isto tako primijetite da se nakon kupovine stanje na Ivanovom tekućem računu dodatno smanjilo. Nakon kupovine namirnica u trgovačkom centru, Ivan je u izlogu trgovine s odjećom uočio znak popusta -25% obračunava se na blagaj. Odlučio je ući u trgovinu i kupio je košulju prikazanu na slici.
Naš zadatak je izračunati koliko ju je platio. Zaustavite nakratko video i pokušajte sami. Cijena prikazana na etiketi košulje je 215 kuna, a u izlogu trgovine Ivan je uočio znak minus 25%, odnosno 25% popusta. To znači da cijenu košulje trebamo umanjiti za 25%. 25% prikažemo u obliku decimalnog broja kao 0,25 stotinki. I to ćemo množiti s cijenom košulje koja je 215 kuna. Vidimo da je popust 53 kune i 75 lipa. Taj popust oduzimamo od cijene košulje. I imamo da je Ivan košulju platio 161 kunu i 25 lipa. Primijetite da se nakon plaćanja košulje stanje na Ivanovom tekućem računu dodatno smanjilo. Isto tako je Ivan za kupljenu košulju dobio i račun. Prema zakonima Republike Hrvatske, za svaki kupljeni, odnosno prodani proizvod, dužni smo uzeti, odnosno izdati račun. Jer bez računa se ne računa. Nakon što je Ivan podmirio sve svoje financijske obveze za ovaj mjesec, kupio i 50 eura za ušteđevinu i obavio kupovinu, desio mu se jedan nepredviđeni trošak. Na putu do posla pokvario mu se automobil. Uslugu vučne službe platio je 1000 kuna, a popravak kvara koštao ga je 1500 kuna. Ivan je oba računa platio karticom. Naš zadatak je izračunati novo stanje na Ivanovom računu nakon plaćanja ova dva troška. Zaustavite video i pokušajte sami. Novo stanje na Ivanovom tekućem računu je minus 297 kuna i 50 lipa. S roditeljima i članovima svoje obitelji sudjelujte u razgovorima o kućnom budžetu, o prihodima i rashodima, plaćanju računa. Pogledajte kako računi izgledaju, kolikog su iznosa i u kojem roku trebaju biti plaćeni. Koliko se mjesečno izdvaja za kućne potrepštine, te koliko košta održavanje automobila. Pitajte svoje roditelje koriste li se internetskim bankarstvom. Zamolite ih da vam pokažu kreditne kartice. Zajedno s njima planirajte troškove i pokušajte štedjeti. Za samostalni rad preporučujemo istraživanje pojmova vezanih uz financije, koje ćete kroz život sretati, a dolaskom na tržište rada i intenzivnije koristiti. Primjerice bruto i neto plaća, koje smo spominjali i u današnjoj lekciji. Uplate mirovinskog osiguranja, također danas spomenute. Porezni sustav, odnosno računanje poreza i prireza, što smo vidjeli i u današnjoj lekciji. U današnjoj lekciji koristili smo samo valute euro i kuna. Pored njih postoje i druge valute, pa preporučujemo da ih istražite. Svakako obratite pažnju na pojmove štednja i kredit. Danas smo spominjali tekući račun, ali pored njega postoje i druge vrste računa. Žiro račun, devizni račun i drugi. Sve popularnija internetska trgovina. Zatim nezamjenjivo internetsko, odnosno mobilno, bankarstvo. U zadnje vrijeme često spominjane i korištene kriptovalute i mnogi drugi pojmovi na koje ćete naići svojim istraživanjem. Na kraju ove video lekcije mogu vam zaželjeti samo puno uspjeha u učenju i radu. Lijepi pozdrav!